Uz moju bih, dalje je bliže. U klubu 1 u Sarajevu upriličena je podjela paketića za djecu uposlenika Oslobođenje servisa, a povodom novogodišnjih praznika. Djeca su imala priliku da se druže sa Djedom Mrazom i uživaju u trikovima mađioničara. U nastavku donosimo dio atmosfere i dokaz da dječji osmijeh nema cijenu. A sada, za početak, pošto vidim, neki se još nisu naspavali. Neki se tek vratili s posla od vas. Kako ti se svidjela zabava? Šta je sve bilo tu? Dobro. I neka nam se pripremi čekić. Šta ti se najviše svidjela? Deda Mraz. Kad sam dobio paketić. Svidjelo mi se paketić. Pa svidjelo mi se što me prozvao da učestvujem u triku.